hoda da nađe kamen. Ovo je crnogorska tehnologija iz doba moga džeda. I danas, recimo, jednog Kanađanina, da li je on bio domorodac ili sadašnji, današnji Kanađanin, da ga pitaš kako bi ti došao, ako si u divljini, u tim pustinjama na sjeveru, jel? Pa dođeš do vatre. On bi vjerovatno ti govorio da bi uzeo neko drvo, trljao s njime, dok se užari. I to se koristilo kod vas u Fundinu, jel' tako? Jeste. Taj isti... To sve. Taj crnogorski specijalitet. Evo ovako. I kako radi? Evo. Da. Iz potoka na Fundinu i parče željeza. Napravi se vatra. Ja i Vojo Rašović u Torontu, porijeklom iz Fundina.